Fokus, IDS, PGS i reformisti. Biće su organizatori ovog prosvjeda 17.2. Ja pozivam sve da dođu na njega. Da pokažu da treba promjena Hrvatske. Hrvatska ne može dobiti na izborima koji će uslijediti 4. put HDZ u vladu, a 3. put Plenkovića. Lex AP i izbor državnog odvjetnika pokazuju da to bi dovelo do onog smjera Hrvatske koji bi bilja bio upitan za sve nas koji smo ovdje. Shodno tome, ono što očekujemo je veliki odziv ljudi i jasan stav svih političkih stranaka, osim naravno HDZ i njegovih partnera, da ta je promjena potrebna. I da ovakve stvari ne mogu prešutno preći. Jer previše puta je Hrvatska prešutjela neke stvari. Ovaj put